Pozdrav strastvenim ljubiteljima nogometa. Dobrodošli u još jedan video na našem kanalu. Mjesto gdje strast za najljepšim sportom na svijetu teče slobodno, a informacije stižu leteći, vruće i pune emocija, ravno na vaš ekran. Danas, prijatelji moji, donosim vam jednu od onih vijesti zbog kojih se isprsimo, ustanemo sa stolice i s ponosom kažemo: gledajte kako je naša liga predstavljena na svjetskoj sceni. Gledajte kako naš nogomet pokazuje svoju snagu. Upravo je izašla, u ovom trenutku, svježa, super detaljna i iznimno cijenjena analiza CIES-a, onog renomiranog nogometnog observatorija koji pratimo i iznimno poštujemo, i reći ću vam jednu stvar, ovaj put se nisu došli šaliti. Istraživanje je provedeno u strateškom partnerstvu s Impactom i pročešljalo je, s golemim povećalom, ni manje ni više nego 52 lige diljem planeta Zemlje kako bi pronašli dragulje, neobrađene dijamante, mlade talente do 23 godine koji su, doslovno, uništavaju sve kada je riječ o progresivnim dodavanjima. Znate ono dodavanje koje nije samo u stranu? Ono dodavanje koje probija linije, koje cijepa protivničku obranu, koje tjera momčad da napreduje dragocjene metre i ostavlja protivnika u čudu ne znajući što se dogodilo. E pa, imamo vruće novosti o tome i kladim se u što god želite da ćete pasti na stražnjicu, da ćete ostati otvorenih usta kada otkrijete koja imena stavljaju našu dragu ligu na kartu globalne elite. Stoga, za ime Boga, odmah stisnite taj gumb za pretplatu, aktivirajte zvonce da ništa ne propustite, jer današnji sadržaj je suho zlato i to morate znati odmah. Da biste dobili točnu dimenziju, pravu ideju o razini zahtjevnosti i složenosti ove tehničke analize, kriterij koji su analitičari koristili bio je izuzetno strog, nešto s drugog svijeta. Nisu brojali bilo kakav dodir s loptom, ne, smatrali su progresivnim dodavanjima samo ona lansiranja koja stvarno mijenjaju razinu igre. Govorimo o dodavanjima koja napreduju najmanje 30 metara ako akcija počinje i završava u vlastitoj polovici, odnosno ona spektakularna promjena strane. Ili pak dodavanja koja napreduju 15 metara ako lopta pređe liniju sredine terena izlazeći iz obrane u napad i dodavanja od 10 metara ako su napravljena tamo u napadačkoj polovici gdje stvari postaju ozbiljne, gdje se događa čarolija i gdje se rađa gol. To je stvar za velike igrače, za igrače koji imaju viziju orla. A na vrhu ovog popisa prepunog svjetskih zvijezda, dominirajući prvim pozicijama, nalaze se imena o kojima već slušamo u europskim divovima. Prava čudovišta na svojoj poziciji. Prvo mjesto zauzeo je Jonas Pillers iz Klub Briže, koji igra vrhunski nogomet. Na drugom mjestu pojavio se Dean Huysen, koji brani ni manje ni više nego Real Madrid, a postolje zatvara na trećem mjestu Antonio Silva iz Benfike. Jeste li primijetili razinu? To su moderni središnji braniči, koji znaju iznijeti loptu sa apsurdnom kvalitetom i upravo u tom društvu morskih paša, usred te financijske i tehničke elite, naša je liga uspjela ubaciti predstavnike, što pokazuje da se nogomet koji se ovdje igra ima puno tehnike, puno taktike i puno vizije igre, da gospodine. Sada se držite, duboko udahnite i obratite pozornost, jer ovdje dolazi detalj koji će dirnuti srce svakog navijača koji tjedno prati naše prvenstvo. Iako popis, nažalost, i to je mala bol u srcu, nije donio nijednog igrača hrvatske nacionalnosti među najboljima, što je šteta za našu reprezentaciju i pali alarm za omladinske škole, naša nacionalna liga HNL pokazala je svoju sirovu snagu i sposobnost privlačiti međunarodne talente. Imamo dva stranca koji nose dresove naših klubova, koji se znoje za naše prvenstvo i koji nas ispunjavaju ponosom pojavljujući se na ovom globalnom rangisanju. Prvi istaknuti ide njemu, koji brani boje diva višestrukog prvaka Dinama iz Zagreba. Govorim o Španjolcu Sergiju Dominguezu. Tip se pojavio na 59. mjesto u svijetu. Nekome tko ne razumije može se činiti malo, ali biti u top 60 na svijetu, s obzirom na 52 analizirane lige, ogroman je uspjeh. Dominguez ima impresivan prosjek od 7,3 progresivna dodavanja po utakmici. Imate li pojma što to znači? 7 puta po utakmici on probija protivničku obranu dugim dodavanjem, a njegova stopa uspješnosti je 62,2%. To znači da lopta izlazi čista, okrugla iz obrane Dinama i stiže kvalitetno u napad, zahvaljujući privilegiranoj viziji ovog momka koji je pokazao zašto je došao. Ali polako, vrlo polako u ovom trenutku, jer slavlje nije ekskluzivno za glavni grad, slavlje nije ograničeno samo na Zagreb, jer tamo u Slavoniji strastvena i vibrantna navijačka skupina Osijeka također ima prgršt razloga, zlatnih razloga za slavlje, ispaljivanje vatrometa i ponosno udarenje u prsa.
Naš drugi predstavnik na ovom odabranom popisu u ovoj elitnoj skupini je Armenac Stjopa Mkrtčyan. Osigurao je svoje mjesto na 72. poziciji među najboljima u svijetu u ovoj kategoriji. Veliki branič Osijeka koji je bio stup u obrani ne zaostaje puno za kolegom iz lige. Bilježi solidan prosjek od 6,2 progresivna dodavanja po utakmici. I pogledajte detalj koji čini svu razliku. Preciznost toga momka, nišan ovog braniča je još veći od Dinaminovca. S neverojatnih 67,4% uspješnosti u tim vertikalnim loptama. Je li ili nije za poludeti od tehničke kvalitete koju ti dečki donose na naša travnjaka? To pokazuje da Osijek ima graditelja igre ozada, tipa koji se ne boji riskovati i pogađa većinu pokušaja povezujući obranu s napadom efikasnosti na kojoj bi mu zavidjeli mnogi vezaknici. Tako da, moj prijatelju navijaču, bilo da si Dinamavac, navijač Osijeka ili samo ljubitelj dobrog hrvatskog nogometa, možeš slaviti. Imati dva igrača iz naše lige, iz HNL, među najprogresivnijima u svijetu u ozbiljnoj studiji koja obuhvaća 52 lige i 1000 sportista, neoborivi dokaz da smo na pravom putu. To je dokaz da imamo oštre skaute koji putuju svijetom i dovode ovdje pravi talent. Talent koji nastupa na svjetskoj razini. Neverojatno je, nadrealno je vidjeti Sergija Domingueza i Stjopu Mkrtčyana rame uz rame, u istoj tablici s nadama Real Madrida, Benfike i klub Briže. To pokazuje da je HNL izlog, da je naša liga konkurentna i da se ovdje igra moderan nogomet. Želim čuti tvoje mišljenje sada. Nemoj me ostaviti da pričam sam. Komentiraj ovdje dolje. Jesi li očekivao vidjeti ovoj dvojicu na ovom popisu? Imao si pojma o kvaliteti njihovih dodavanja ili ti je to bilo potpuno iznenađenje? Misliš da je nedostajao neki Hrvat na ovom popisu? Ostavi svoj like, podijeli ovaj video s onim prijateljem koji sumnja u kvalitetu našeg prvenstva i pokaži mu numere. Ne zaboravi aktivirati zvonec da ništa ne propustite, niti bombu, niti analizu, niti emociju koja eksplodira ovdje. Veliki zagrljaj, budite s Bogom i do sljedećeg puta.